Hrvatski pravni centar pruža besplatnu pravnu pomoć sukladno odredbama Zakona o besplatnoj pravnoj pomoći. Ta pomoć obuhvaća davanje pravnih savjeta i općih pravnih informacija, ali isključuje zastupanje pred sudom. Tražitelji azila, znači osobe koje su podnijele zahtjev za međunarodnom zaštitom u Republici Hrvatskoj zato što su izbjegle iz svoje zemlje podrijetla i još uvijek čekaju odluku o svome statusu, kao i osobe kojima je status međunarodne zaštite već odobren u Republici Hrvatskoj i sada imaju status azilanta, imaju pravo na besplatnu pravnu pomoć. Ako oni imaju bilo kakvih pravnih nedoumica, ako nisu sigurni na koji način ostvariti svoja prava ili možda koja prava uopće imaju i hoće li se možda ta prava promijeniti u onome trenutku kada prestanu biti tražitelji i postanu osobe s odobrenom međunarodnom zaštitom, za svako takvo pitanje mogu se izravno obratiti Hrvatskom pravnom centru koji će im pružiti pravnu pomoć. Nabrojat ću samo neka prava koja imaju tražitelji i osobe s odobrenom međunarodnom zaštitom i onda zapravo nabrojati neka najčešća pitanja koja se javljaju vezana uz ta prava. Zapravo najvažnija pitanja redovito su vezana uz sam postupak odobrenja međunarodne zaštite. Njih u tom trenutku zanima kako izgleda taj postupak, koliko on traje, koji su koraci u tom postupku i kako se mogu najbolje pripremiti za svaki od tih koraka. Jednako tako ono što je uvijek bitno pitanje je što se događa ako sam ishod postupka bude negativna odluka. Sa svim takvim pitanjima mogu doći izravno Hrvatskom pravnom centru. Također onda možemo govoriti o pravu na rad, odnosno različitim pravima koja su vezana uz radno-pravne odnose. Tu se vrlo često postavlja pitanje nakon koliko vremena tražitelji ili osobe sa statusom imaju pravo na rad, na koji način mogu zasnovati taj radno-pravni odnos. Mogu li raditi na ugovor na neodređeno ili je to uvijek ugovor na određeno? Kako ostvariti pravo na godišnji odmor i što poduzeti ako im poslodavac nije isplatio plaću? Zatim možemo govoriti o pravima iz sustava zdravstvene zaštite. Dakle, često se postavlja pitanje kako doći do specijalističke zdravstvene skrbi, kako doći do uputnice za specijalistički pregled, što je recimo sa pedijatrijskom zaštitom male djece. Također se može postaviti uopće pitanje kako ostvariti pravo na bolovanje. Onda možemo govoriti o pravima iz sustava socijalne skrbi. Imaju li te osobe pravo na jednokratnu novčanu naknadu i znaju pitati imaju li pravo na invalidninu i ono što je također vrlo često pitanje, kako ta prava ostvariti ako nemaju liječničku dokumentaciju na temelju koje mogu ostvariti ta prava. Rješavanje stambenog pitanja je još jedno krucijalno pitanje za svakog tražitelja ili osobu sa odobrenim statusom međunarodne zaštite i tu onda često postavljaju pitanja mogu li ostvariti pravo na neku novčanu pomoć u tom pogledu, što se događa ako se žele preseliti u neki drugi grad, na što moraju paziti pri uspostavi tog odnosa najmodavca i najmoprimca, koje su njihove obveze, koja su njihova prava i kako se zaštititi. Pitanja iz obrazovanja, prava na obrazovanje se pojavljuju kako kod djece, tako i kod odraslih osoba. Dakle, pitanje uopće mogu li se djeca uključiti u obrazovni sustav, a onda mogu li djeca nastaviti svoje obrazovanje i školovanje tamo gdje su stala u svojim državama. Imaju li pravo upisa na fakultet i to pitanje se vrlo često postavlja i kod odraslih osoba, a onda je to naravno vezano i uz još jedno pitanje koje jako često dobivamo, a to je pitanje nostrifikacije, odnosno priznavanja diploma. Apsolutno smo svjesni izazova povezanih sa jezičnom barijerom i vrlo često nedostatkom prevoditelja. I zapravo u potpunosti razumijemo koliko je velika potreba
potpuno jasne i razumljive komunikacije između nas. S obzirom na to predviđamo održavanje pravnog savjetovanja u prisutnosti prevoditelja. Na taj način ne samo da ćemo olakšati provođenje samog razgovora, nego ćemo i osigurati da informacije koje međusobno dijelimo i pravni savjet ili opću pravnu informaciju koju dajemo, da oni budu u potpunosti jasni i razumljivi. Za pomoć, dakle besplatnu pravnu pomoć, Hrvatskom pravnom centru se možete obratiti na nekoliko načina. Možete poslati e-mail sa upitom na hpc@hpc.hr. Jednako tako možete nazvati nekoliko brojeva telefona, možete nazvati telefon 01 21 05 301 ili možete nazvati broj mobitela 091 235 5523 i sve te brojeve možete nazvati svaki radni dan od 9 do 5 sati popodne, dakle kroz cijeli tjedan. I zaista se ne ustručavajte ako ste tražitelj ili osoba sa odobrenim statusom međunarodne zaštite i imate nekakav pravni upit ili nedoumicu ili se želite posavjetovati, slobodno nam se obratite ili jednako tako ako vi znate za nekoga tko je tražitelj ili osoba, azilant, dakle osoba sa odobrenom međunarodnom zaštitom i mislite da im treba pravni savjet, slobodno ih uputite na nas. Jer mi ovu pravnu pomoć i informacije za ovu posebno ranjivu skupinu korisnika dajemo već jako dugo i najčešće kao provedbeni partner UNHCR-a, odnosno UN-ove agencije za izbjeglice.